Idemo sada do Osijeka u kojem su se kupci danas doslovce utrkivali. 1000 kuna, toliko nam prema računici sindikata treba za dostojanstven Uskrs. Kriza je pritisnula potrošnju pa će se većina odreći skupih uskrsnih darova, ali će i zadnju kunu dati za bogati blagdanski stol. Uključujemo Branimira Felgera. Branimire, utrka trgovačkih lanaca već je počela. Je, Marija, i to debela 3 tjedna prije Uskrsa, ali to vam je trgovačka logika. Dakle, tko prvi, njegova djevojka. U jednom trgovačkom centru danas je i organizirana doslovno utrka kupaca. Dakle, tko prvi napuni košaricu, dobije nagradu. Kad smo kod košarice, procjena je da će Hrvati ovoga Uskrsa potrošiti 1,5 milijarde kuna samo za hranu, a za poklone, a većina još nije otplatila ni ove od Božića, a već se zadužuju za ovaj Uskrs. Kupovina je dakle već počela, kao i brojni popusti. Boje Uskrsa već su na policama. Cijene proizvoda pak snižene. Blagdanska utrka može početi. Malo tko ovako kupuje, ali kad se dijele nagrade najbržima, nije teško ni potrčati. Prše. Popisom u ruci, košaricu valja napuniti u što kraćem roku. Moje vrijeme je 2.45. Znači, u 2 minute 45 koliko namirnica? 21 namirnica. Nešto manje namirnica staće u ovogodišnju uskrsnu košaricu. Sindikati su izračunali da će blagdanski stol sa šunkom, jajima, povrćem, kolačima i pićem Hrvate stajati oko 500 kuna. Ali Uskrs je, pa mora biti svega. Gužve u trgovačkim centrima stoga ne čude. U najvećem u regiji za Uskrs očekuju na desetke tisuća kupaca. Vrlo je bitna dodana vrijednost samom centru. Uz dodanu vrijednost smatramo dakle nekakve evente i popratni sadržaj osim same kupovine. Prošloga Uskrsa Hrvati su potrošili 1,5 milijarde kuna. Trošit će i ovog blagdana. Stvarno recesija je i to, ali za Uskrs mora uvijek biti. Koliko imam novaca, toliko potrošim. Evo, rastegnem se koliko mogu. To je džeparac određeno, nema nešto prevelikog trošenja, ipak recesija je. Iako su cijene hrane porasle, potrošnja već drugi mjesec u Hrvatskoj raste. Postoji nekakva mogućnost većeg izbora. Odnosno, idete po jednu grupu proizvoda u jedan trgovački centar, po drugu grupu u drugi, iako ako opet uzmete cijenu benzina, pitanje je koliko je to isplativo ljudima. No, u vrijeme blagdana malo tko razmišlja o dubini lisnice. Većina će i onako uskrsnu košaricu otplaćivati u mjesečnim ratama sve do ljeta. Branimire, potrošnju svake godine potaknu i uskrsnice, bonovi. Tko im se može nadati? Nažalost, tek svaki četvrti zaposlenik u Hrvatskoj. Dobit će ju većinom u velikim poduzećima, a radnike u manjim tvrtkama zaobići će u širokom luku. Uskrsnici se, dakle, ne može nadati ni 200.000 državnih i javnih službenika, dakle, od vojske i policije do školstva i zdravstva, jer prema kolektivnim ugovorima nemaju na njih pravo. Bio je ovo Branimir Felger iz danas, kako nam je rekao, vrlo...